Još i danas teku suze jedne žene. Opa! Ili suze nam stale na put. Da. Da ti usne slijedim, to je moje. Da bez tebe bljedim. Usne vrele višnje. Pjesma. Ti si pjesma moje duše. Ti si bol u srcu. pjesma, ne znam što je, još imam pjesmu. Ne znam, evo, nemam pojma. Brod u boci. Ruzinavi brod. Oj, nismo dobri. Teške. Boje, neko ima pjesmu koja se zove Boje. Vana ili... Ne, Mija. Bila boja je boja. To ne smijemo. Ne smijemo onda to. Onda će nas... Nam neće glasati ovi iz Zagreba, daj pazi kaj priča. Dobro. To je to, a?